U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dragi domaći župniče, veličasni Željko, dragi župljani, draga braćo svećenici, dragi đakone, dragi redovnici i redovnice, dragi članovi udruge prognanih banjalučkih Hrvata Nazaret, dragi svi drugi prognani nekadašnji članovi Banjalučke biskupije i svi drugi prognanici, cijenjeni državni dužnosnici, svi razina, poštovani prijatelji prognanih Hrvata, katolika i drugih iz Banjalučkog kraja, poštovani djelatnici i gledatelji Laudato televizije, draga braćo i sestre u Kristu Spasitelju, mir vama. Tim utješnim riječima obratio se uskrsli Krist, Spasitelj ljudskoga roda, svojim preplašenim i obezhrabrenim i obeznanjenim apostolima na dan svoga slavnog uskrsnuća. Taj isti živi Isus Krist, Spasitelj svih nas, je i sada ovdje među nama, svojim današnjim učenicima. Djelo je njegove ljubavi da smo se mi sa sve četiri strane svijeta okupili ovdje danas na mjestu njegove očitovane dobrote i skrbi prije 30 godina. U tadašnjim dramatičnim danima ratnoga ludila i neopisive patnje mnogih nedužnih. Krist i nama dariva svoj utješni mir. Ne želi nas imati kao svoje suradnike obeshrabrene, obeznađene, malodušne, s mržnjom i nemirom u srcu, nego zahvalne, radosne, ispunjene nadom, spremne na praštanje i na mirotvorstvo. On nama to sve daje u ovom svetom njegovom otajstvu u kojem smo i mi pozvani aktivno, svjesno i plodonosno sudjelovati, zahvalni Bogu i našim dobročiniteljima za sva primljena dobročinstva. Ako nam sam presveti Bog i ovom prigodom daje ne nešto, nego samoga sebe, pitajmo se jesmo li dostojni primiti ga, njega, svoga Spasitelja. Ispitajmo svoju savjest, da li ima u našem srcu nečega s čime ne smijemo primiti svoga Spasitelja, može biti mržnja, neopraštanje, sebičnost, neljubaznost, nezahvalnost. Pokajmo se za sve svoje grijehe, svoje nesavršenosti i propuste i puni pouzdanja u Božje milosrđe molimo molitvu kajanja. Ispovijedam se. Smilovao nam se svemogući Bog, oprostio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni.
Slava Bogu na visini. Pomolimo se. Bože, tebi nitko nije tuđ, tvome srcu nije niko dalek, ti nas nisi zaboravio ni kao potlačene ljude, niti kao izbjeglice i prognanike iz našeg rodnog kraja. Bio si naše utočište u nevolji, naša snaga u trpljenju i naša utjeha u žalosti. Zahvaljujemo ti na tvojoj očinskoj neizmjernoj dobroti i molimo te, nauči nas trajno zahvaljivati i tebe ljubiti svim srcem i svom snagom. To te molimo po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Slavit ću ljubav Gospodnju, slavna djela njegova.
za sve što nam Gospodin učini, za veliku dobrotu domu Izraelovu, što nam iskaza u svojoj samilosti, u obilju svoje ljubavi. Reče, doista oni su narod moj, sinovi koji se neće iznevjeriti, i on im posta spasiteljem u svim njihovim tjeskobama. Nije slao poslanika ni anđela, nego ih je sam spasio. U svojoj ljubavi i samilosti sam ih je otkupio, podigao ih i nosio u sve dane od davnine. Riječ Gospodnja.
Čitanje poslanice Svetoga Pavla apostola Rimljanima. Braćo, ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Ta on ni svog sina ne poštedje, nego ga za sve nas preda. Kako nam onda s njime neće sve darovati? Tko će optužiti izabranike Božje? Bog opravdava. Tko će osuditi? Krist Isus umrije, što više i uskrsnu. On je izdesna Bogu. On se baš zauzima za nas. Tko će nas rastaviti od ljubavi Kristove? Nevolje, tjeskoba, progonstvo, glad, golotinja, pogibao, mač. Kao što je pisano, poradi tebe ubijaju nas dan za danom i mi smo im ko ovce za klanje. U svemu tome nadmoćno pobjeđujemo po onome koji nas uzljubi. Uvjeren sam doista, ni smrt, ni život, ni anđeli, ni vlasti, ni sadašnjost, ni budućnost, ni sile, ni dubina, ni visina, ni ikoji drugi stvor neće nas moći rastaviti od ljubavi Božje u Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Riječ Gospodnja. Tebe, Boga, hvalimo, Tebe, Gospodina, ispovjedamo, Tebe po svem svijetu sveta ispovjeda crkva. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Dok je Isus putovao u Jeruzalem, prolazio je između Samarije i Galileje. Kad je ulazio u neko selo, eto mu u susret 10 gubavaca. Zaustaviše se podaleko i zavapiše: Isuse, učitelju, smiluj nam se. Kad ih Isus ugleda, reče im: idite, pokažite se svećenicima. Dok su išli, očistiše se. Jedan od njih, vidjev da je se ozdravio, vrati se slaveći Boga u sav glas. Baci se ka Isusovim nogama, zahvaljujući mu. A to bješe neki Samarijanac. Na to Isus primijeti: zar se ne očistiše 10? A gdje su ona 9? Ne nađe li se nijedan koji bi se vratio i podao slavu Bogu, osim ovog tuđinca? A njemu reče: ustani, idi, tvoja te vjera spasila. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste.
Poštovani i dragi gospodine Davorski župniče, veličasni Željko Strnak, draga braćo župnici drugih župa, župa nekih naših prognanika, dragi đakone, veličasni Marijane, drage redovnice, dragi župljani ove osobito mi drage župe, dragi članovi udruge prognanih Banja Lučana Nazaret, dragi svi drugi nekadašnji i današnji žitelji banjalučkog kraja, poštovani prijatelji prognanih Hrvata, katolika i drugih iz banjalučkog kraja, uvaženi predstavnici Sabora, vlade i županije, kao i svi vi drugi vjernici Kristovi, poštovane djelatnice i djelatnici, gledateljice i gledatelji Laudato televizije, draga braćo i sestre u Kristu, spasitelju svih ljudi. Ustani, idi, tvoja te je vjera spasila. Ovo su posljednje riječi koje smo čuli malo prije iz svetopisamskih tekstova Starog i Novog Zavjeta u ovoj našoj zahvalnoj liturgiji. Uputio ih je spasitelj ljudskog roda Isus Krist, zahvalnom čovjeku koji se u svojoj bezizlaznoj, smrtnoj situaciji s velikim pouzdanjem bio obratio Isusu za pomoć. A Isus ga iz te njegove smrtne opasnosti izbavio. Evanđelist Luka navodi da taj zahvalni čovjek nije pripadao tadašnjem Božjem izabranom narodu. Bio je tuđinac. U ovom u Evanđelju opisanom događaju možemo prepoznati i mi aktualnu životnu situaciju i ponašanje nas i mnogi drugi naših sunarodnjaka, sugrađana i suvremenika. Mnogi od nas smo prije 30 godina bili također u smrtnoj pogibelji. Tada je u našoj domovini bjesnio krvavi rat koji nam je od drugih bio nametnut. Kao Kristovi učenici, predvođeni našim duhovnim vođama, papom, našim biskupom i župnicima, trudili smo se biti istinski mirotvorci, ne čineći nikakvo zlo i nepravdu našim susjedima, ni svojim mislima, ni riječima, niti djelima, odnosno postupcima. Bili smo spremni nepravdu i zlo tijekom svih ratnih godina radije podnositi nego drugima nanositi. To je tada bila naša svakodnevna lozinka. Unatoč takvom našem miroljubivom ponašanju nismo bili pošteđeni od razorne, smrtonosne, ratne, da tako nazovem je, gube, koja nas je nemilosrdno prisiljavala da budemo prezreni, odbačeni, nasilno iskorijenjeni iz tadašnjeg našega životnog ambijenta, iz našega rodnog kraja, iz naše životne sredine u koju nas je bio posadio, postavio sam naš stvoritelj. Protiv Božjih i međunarodnih zakona nama je u ime neke sulude i duboko nehumane ideologije krvi i tla oduzeto pravo na našu pradjedovsku baštinu, na vrlo važan dio našeg identiteta, na našu osobnu iskaznicu, na našu ličnu kartu, pravo naime na naše rodno mjesto i naš dom i domovinu. Ostanak, a onda pogotovo povratak u vlastitu prošlost, vas prognani, bili su vam nasilno onemogućavani. Činilo vam se da je svuda oko vas mrak i beznađe. Bog, stvoritelj i spasitelj ove naše generacije, bio je i u tadašnjim izuzetno dramatičnim časovima vašeg života ne samo živ, nego svima nama vrlo blizak sa svojom moćnom spasavajućom rukom, sa svojom utjehom i milosrđem. Tijekom svih ratnih godina dobri je Bog držao nad nama svojim vjernim pukom banjalučkog kraja svoju blagu zaštitnu mišicu. Ona nas je očuvala od sotonskog uvlačenja u đavolske mreže mržnje i zlobe prema onim našim susjedima i drugim zavedenim nesretnicima koji su nama tjednima, mjesecima pa i godinama kontinuirano i neumorno nanosili zlo i činili nepravdu. Oni su bili jadna Božja stvorenja koja je uglavnom kao bezbožne Sotona učinio svojim robovima
i strašno ih unesrećio. Za miroljubivo držanje banjalučkih katolika tijekom cijelog rata saznao je bio tada i tadašnji papa Sveti Ivan Pavao II. Divio vam se, bodrio vas i blagoslivljao vas i vaše vjerne i požrtvovne svećenike i redovnice koji su vas u miroljubivosti poučavali i bodrili. Bez razloga mržnja nerijetki vaših komšija, koja je bila prvenstveno plod dugogodišnjeg ateiziranja njihovoga od strane bivšega državnog režima, a onda dodatno i ciljane njihove zavedenosti i iracionalne obmane, nagomilala se i sručila na vas, poglavito zbog vaše vjernosti Bogu i njegovim zapovjedima, osobito zapovjedima ne mrzi, ne ubi, ne otimaj tuđe. Poput starozavjetnog psalmiste i mnogi ste od vas doživjeli tijekom teških i dramatičnih ratnih dana kako se niste mogli pouzdano osloniti ni na kakve političke moćnike, niti neke druge tada utjecajne ljude, nego poglavito i isključivo se pouzdavati samo u Boga. Vi i mnogi drugi naši vjernici ste ponašali se slično kao drevni pobožni psalmista, čije smo riječi malo prije čuli ili pjevali. Iz tjeskobe Gospodina zazvah i on me usliša i oslobodi. Gurahu da me obore, ali mi Gospodin pomože. Tako pjeva psalmist i tako smo i mi danas ponavljali te iste riječi. Riječi dijela vašega prošlog života. Obislili su se i ovaj puta, pod ko zna koji puta u dugoj povijesti Kristove crkve, tvrdnje iz poslanice Rimljanima apostola Pavla, koje čusmo malo prije ovdje u drugom čitanju današnje. Naime, riječi, ako je Bog za nas, tko će protiv nas? U svemu pobjeđujemo po onome koji nas uzljubi, koji sebe dade za nas, to jest po Isusu Kristu, Sinu Božjemu, našemu Spasitelju. Iskusili ste i vi, dragi moji prognani iz banjalučkog kraja, na vlastitoj koži kako je Bog uvijek na strani onih koji se unatoč raznovrsnim patnjama ne prestaju nadati, a što je posebni Božji dar. Vjerujem da i svi znadete kako je nada uz vjeru i ljubav jedna od 3 najvažnije kršćanske kreposti. U svojoj buli proglašenja ovogodišnje jubilejske godine, u međuvremenu blagopokojni Papa Franjo stavio je upravo krepost kršćanske nade kao središnju poruku cijele ove jubilejske godine. Papa nas potiče da mi, kao Isusovi učenici, trebamo biti svjedoci nade, da moramo obratiti pozornost na mnoge dobre stvari u svijetu, kako ne bismo upali u napast da se smatramo ophrvanima zlom i nasiljem, to jest poraženi od nasilja, robovi nasilja. Svi vi i svi oni koji se postojani u vjeri drže toga Božjega dara, njegove ljubavi i njegove pravednosti, zahvaljujući upravo kreposti kršćanske nade u sebi, nadmoćno pobjeđujete u sebi i oko sebe sve razorne navale tjeskoba, nevolja, mržnje, želje za osvetom. Jer kako veli Sveti Pavao u spomenutoj poslanici, svi ste vi prožeti Božjom opraštajućom ljubavlju, od koje vas nikoji stvor ne može i neće moći rastaviti. Ste vi toga svjesni? U vama djeluje Božji duh, a ne vražji zloduh. Zahvalite Bogu da je tako. I ne možemo dovoljno Bogu zahvaliti da je tako. Za takvu Božju osobitu blagonaklonost i pomoć koju ste doživjeli mnogi od vas, ali i mnogi drugi sličnim dramatičnim ratnim situacijama, doista imate razloga, ali i obavezu svakodnevno ponavljati riječi zahvalnog pobožnog psalmiste: zahvaljujte Gospodinu jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova, kako ste to malo prije činili u ovom svetom misnom slavlju. Dragi moji bivši sugrađani i prognani članovi Banjalučke biskupije, svojom spremnošću i žrtvom da organizirate ovo današnje zahvalno liturgijsko spomen slavlje,
i da danas opsodno dođete u ovo od Božje dobrote izabrano i blagoslovljeno mjesto izbavljenja preko 20.000 životno ugroženih i nedužnih naših sugrađana i naših sunarodnjaka. Vi sličite onom zahvalnom Samarijancu iz današnjeg pročitanog evanđelja kojega je od smrtonosne gube oslobodio Isus, spasitelj svakoga čovjeka. Ima događaja i stvari u životu za koje se mora imati i volje i snage i vremena. Među takvim stvarima je i dužnost zahvaljivanja. Tko osjeća zahvalnost za doživljenu pomoć u nevoljama života, taj će svoju zahvalnost i javno očitovati i riječima i svojim gestama. Nama dragi blaženik našega roda, Alojzije Stepinac, je u jednoj od svojih posljednjih propovjedi i sužanjstva napisao ovo. Ima jedan poseban razlog zašto ste dužni biti zahvalni, odnosno kako je golema korist za vas biti zahvalni Bogu i njegovoj majci. Svi se uvaženi teolozi slažu u tome da je zahvalnost za primljene dobročinstva najsigurnije jamstvo da će vas Bog dragi obasuti novim dobročinstvima kada vidi da znadete cijeniti njegova dobročinstva. Tako nas poučava naš blaženik. Vi ste, dragi prognani Banja Lučani, upravo s takvim opredeljenjem i raspoloženjem došli danas na ovo zahvalno spomen slavlje. Želite svojom molitvom i pjesmom, svojim žrtvama oko organiziranja pa i putovanja na ovaj naš zahvalni molitveni skup još jednom zahvaliti dobrome Bogu i dragoj našoj nebeskoj majci, presvetoj djevici Bogorodici Mariji, što ste sretno prije 30 godina spašeni od neposrednoga, vrlo izglednog vašeg fizičkog likvidiranja, kao i od uništenja članova vaše obitelji i vaše rodbine. Također želite zahvaliti i svima onima koji su vam uz nemale osobne poteškoće omogućili prispijeće na ovdašnju obalu spasa, a osobito žiteljima ove župe i ovoga mjesta za njihovu izuzetnu požrtvovnost i dobrotu koju su vam tada oni iskazali. Želite Bogu reći hvala što je potaknuo brojne plemenite ljude, osobito iz Karitasa Zagrebačke nadbiskupije i Banjalučke biskupije, kao i iz državnih institucija Republike Hrvatske te međunarodnih organizacija, da vam pruže nužnu pomoć pri prvim vašim koracima koje ste morali poduzeti u novom odsjeku vašega života. Vjerujem da osjećate potrebu Bogu reći hvala i za sve one koji su vam nakon vašeg prisilnog napuštanja rodnog doma i zavičaja omogućili da, iako možda izmrcvarani, ispaćeni, ipak živi prispijete na ovu obalu rijeke, te nastavite dalje živjeti, makar i s ne malim tjeskobama i tegobama, nevoljama i za dušu i za tijelo. I svi mi drugi ćemo zajedno s vama na početku euharistijske molitve danas u ovoj svetoj misi punim srcem izgovarati riječi te svete molitve. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu, dostojno je i pravedno. Držim potrebitim podsjetiti sve vas kako je također dostojno i pravedno ovom našem prigodnom slavlju posebno zahvaliti i presvetoj Bogorodici koja nas je majčinskom skrbi štitila cijelo ratno vrijeme, a osobito nam je pomogla u izuzetno dramatičnim danima mjeseca kolovoza prije 30 godina. U tadašnjim danima velike neizvjesnosti glede budućnosti neki od vas ovdje nazočni, kao i brojni drugi tisuća naših obespravljenih sugrađana, katolika i nekatolika, nalazeći se, kako znadete, osobno u kućnom pritvoru, pozvao sam svojim pastirskim pismom od 5. kolovoza 1995. godine sve članove svoje biskupije da obavimo molitvenu i pokorničku devetnicu u čast Velikoj Gospi, našoj najvjernijoj zaštitnici, pomoćnici kršćana i kraljici mira, kojoj su se, kako sam tada u pismu napodsjetio, i naši predci utjecali u svim pogibeljima kroz dugu i burnu svoju povijest. Nakane naših molitava i našega posta tada bile su za pravedan mir u našoj domovini, za naše obraćenje i očuvanje od mržnje i osvete, za opraštanje i čovještvo prema onima koji nam čine zlo, za sve poginule i na bilo koje druge načine unesrećene ovim ratom,
za pomoć svim stradalnicima, izbjeglicama i nevoljnicima ovog rata. 9. dan naše devetnice, to jest uoči svetkovine Velike Gospe, započeo je prisilni odlazak iz vlastitih domova, s očevine i djedovine vas, preostalih katolika i drugih nepoželjnih stanovnika banjalučkog kraja. Kamo? U životnu neizvjesnost. Đavolski sluge su gurali točkove autobusa s vama, nasilno istjeranima Banjalučanima. Ali je za volanom autobusa bio božanski šofer, upravitelj. S njim je u autobusu bila i tješiteljica žalosni i uplakani i nada prognanika, draga Gospa. Iako uz ne male poteškoće fizičke i psihičke, svi su prognanici sretno dovezeni i prevezeni čamcima preko ovdašnje vodene granice koja je dijelila tada dva različita svijeta. Prepunim čamcima, uplašeni prognanicima i njihovom skromnom, najnužnijom prtljagom, koju su oni od sve svoje imovine smjeli ponijeti sa sobom, upravljale su ruke Božjih anđela u ljudskom obličju, ovdašnji požrtvovni i spretni domaći lađara. Nijedan se čamac nije prevrnuo u rijeku Savu. Nije iz čamca ispao nijedan prognanik, od malene dječice do starica i staraca. Zato dolikuje da našoj nebeskoj majci, tješiteljici i pomoćnici u tadašnjim izuzetnim iskušenjima i jadima, u ovom današnjem našem zahvalnom slavlju, s punim ustima i iskrenim srcem pjevamo riječi iz drage nam pjesme: Rajska djevo, kraljice Hrvata, naša majko, naša zoro zlata, odanih ti srca primi dar, primi čiste ljubavi nam žar. To ćemo pjevati pri kraju misije. Sve su ondašnje prispjele prognane nevoljnike prihvatila srca i ruke tadašnjeg plemenitog i nezaboravnog domaćeg župnika i mudrog i odvažnog tadašnjeg među nama nazočnog načelnika ovog mjesta zajedno s njihovim dragocjenim pomagačima u župnom Karitasu, te s još mnogim drugim dragovoljnicima. Mladima, a i starijima, svi su oni tada na djelu pokazali i s bezumljenim prognanicima, ali cijeloj zemlji pa i svijetu, da Bog, čovjekoljubac, i danas postoji i da se trajno brine za svoj narod upravo preko takvih plemenitih srdaca kao što su imali tada Davorčani, siguran sam i danas imaju i slična srca. Tada prije 30 godina dogođena, doživljena i proživljena stvarnost opipljive Božje očinske pomoći i majčinske zaštite, presvete Bogorodice Majke, milosrđa i utjehe nevoljnika, zaslužuje ne samo u duhu današnjeg evanđelja o zahvalnom Samarijancu, čudesno izliječenom od smrtonosne gube, da trajno ostanu u zahvalnom sjećanju svih tadašnjih spašenih prognanika i njihovih potomaka, katolika i nekatolika, kao i u pamćenju svih njima bliskih sunarodnjaka i sugrađana. Trajno zahvalno sjećanje zaslužuje također izuzetnu plemenitost i bezgranična požrtvovnost mnogih vas, župljanove župe i stanovnika ovoga mjesta, živi i oni koji su međuvremenu preminuli, a tada su pomagali nevoljnim prognanicima. To zahvalno sjećanje će živjeti i treba živjeti u povijesnom pamćenju i sadašnje i budućih generacija našeg hrvatskog naroda, osobito članova Katoličke crkve u susjednoj Banjalučkoj biskupiji. Ako se svi dosadašnjih godina iz razloga vrijednih žaljenja ta dužna zahvalnost nije mogla iskazivati kako dolikuje i kako su mnogi željeli, nadam se da se to idućih godina i desetljeća više neće ponavljati, odnosno događati. Poznato je da ima cijeli niz povijesnih događanja, čudesnog spašavanja članova našeg naroda i tijekom proteklih stoljeća. Zahvalno sjećanje na te događaje prilučuje se iz godine u godinu generacije njihovih zahvalnih potomaka, a i drugih članova našeg naroda. Sjetimo se samo Sinja, Petrovaradina, Iloka, Siska, Perasta. U svakom tom događaju prepoznavana je čudesna Božja intervencija, odnosno Božje majke, pomoćnice kršćana. Kao jedan od neposrednih svjedoka čudesnog spašavanja katoličkog pučanstva Banjalučkog kraja, prije 30 godina smatram potpuno utemeljenim želju spašenja Banjalučana, odnosno osobito članova udruge Nazaret, da se svake godine u buduće u ovom sudbonosnom mjestu spasa zahvalno obilježava Božja
izvanredna dobrota i majčinska intervencija presvete Djevice Bogorodice Marije, zvijezde utjehe i kršćanske nade. Vi, još živi prognanici banjalučkog kraja, trebate se osjećati zaduženima pred svojom djecom i unucima najprije, a onda i pred svim drugim svojim sugrađanima i suvremenicima, poduzeti sve što znadete i što možete da sačuvate istinu o svome porijeklu, o svome rodnom kraju, o katastrofalnoj nepravdi koja je učinjena, a onda i odobrena ni krivim ni dužnim vama osobno i narodu i crkvi kojima sa zdravim ponosom svi mi pripadate, ne dopuštajući da nemar, nezainteresiranost, lijenost, iskompleksiranost, a onda i zaborav zatru Božju istinu o vama, o vašoj osobi, o korenu vaših osoba koji je djelo vašega stvoritelja. Posvješćujte sebi uvijek iznova veliku istinu da vaš mogući zaborav, obzirom na dio vašega identiteta, na vaš rodni kraj, može vas učiniti samoubojicom. A kako se u samoubojice osjećaju kad se nađu jednoć pred svojim stvoriteljem i svojim božanskim sucem. Sačuvaj nas, Bože, da se nađemo u takvoj situaciji na Božjem sudu kao samoubojice. Vjerujem da nismo već zaboravili za našeg odlomka Lukinog evanđelja riječi Isusove primjedbe koje direktno pogađaju savjest. Zar se ne očistiše 10, a gdje su ona 9? Ne nađe li se ni jedan koji bi se vratio i dao slavu Bogu osim ovoga tuđinca? Riječi su Isusove. Budimo jasni. Nezahvalnost može biti težak grijeh, jer ona čovjeku slama srce, kao što je nezahvalnost Božjeg ljubljenoga izabranog naroda našem spasitelju na križu slomilo njegovo srce. Sjećamo se riječi psalma koje se primjenjuju Kristu na križu. Puče moj, što učinih tebi? Odgovori meni. Blaženi je Alojzije u svojoj propovedi upozorio, nezahvalnost je bila uvijek svojstvo niskih duša, kao što je i zahvalnost svojstvo plemenitih duša. Jeftin je izgovor nezahvalnih ljudi da se nema vremena ni volje. Ima, kako sam već rekao, i stvari i događaje u našem životu za koje smo dužni imati i volje i vremena. Takva jedna stvar je, takav jedan događaj je bez sumnje, poglavito za one koji se to najviše tiče i Božje spasavajuće djelo od prije 30 godina koje je on izveo ovdje na ovome povijesnom mjestu. Zato i mi danas, ako Bog da idućih godina na zadnju subotu mjeseca kolovoza, rado i zahvalna srca ponavljajmo riječi Svetoga pisma iz knjige Izaije proroka koje smo čuli u prvom čitanju. Slavit ću ljubav Gospodnju, slavna djela njegova, za sve što nam Gospod učini, za veliku dobrotu što nam je iskazao u svojoj samilosti. Smatrao sam, dragi naši prognani Banjalučani, a i svi vi drugi nazočni Kristovi vjernici, kako ovo današnje nesvakidašnje molitveno zborovanje traži da se još barem kratko osvrnemo na jednoga važnoga činitelja u našem životu. O čemu se naime radi? Evo, sva trojica spomenuti papa, Ivan Pavao II, Benedikt XVI i Franjo, tijekom proteklih 30 godina poratnih poticali su u više navrata sve nas da kao mirotvorci pogleda uprtog u Krista na križu širimo oko sebe praštanje, milosrđe i razumijevanje među ljudima, doprinoseći i tako zacjeljivanju još uvijek otvorenih rana i uspješnom otklanjanju i nadilaženju poteškoća i nerazumijevanja koje nam je izrodila naša bolna i dramatična prošlost. Tako je sveti papa Ivan Pavao II u prigodi hodočašća nas, katolika iz Bosne i Hercegovine, jubilejske svete godine 2000. Neki od tadašnjih hodočasnika su i danas ovdje među nama. U posebnoj audenciji za nas, između ostalog, rekao i ovo. Neka sam vaš život govori svima da ste kršćani,
Budite prvi koji će oprostiti i koji će zatražiti oproštenje, te osloboditi sjećanje od mržnje, zavade, želje za osvetom i priznati bratom čak i onoga koji nam je nanio zlo. Ne dajte se pobijediti zlom, nego dobrim svladavajte zlo. Citira poslanicu Rimljanima i onda citat iz Kološana pisma Svetog Pavla, kao što je Gospodin vama oprostio, tako i vi. Tako nam je Sveti Papa stavio u zadatak. Susrećući se često tijekom proteklih poratnih godina s brojnim našim prognanicima diljem evropskih i izvan evropskih zemalja, doživio sam da mnogi od njih još uvijek sa sobom nose otvorene rane na srcu i duši koje u tuđini vrlo sporo zacjeljuju, jer u tom prijeko potrebnom zacjeljivanju nitko zapravo pravo i ne pomaže. U razgovorima s njima sam ih uvijek bodrio da snagom vjere koju su kao najdragocjenije blago ponijeli iz svoga roditeljskog doma i rodnog kraja svoga, započnu u sebi proces praštanja i pomirbe. Jer ako ne mogu oprostiti, onda su oni sami u sebi već mrtvi i nisu više u stanju pravilno upravljati svojim zapravo životom. Zloduh koji je u njima na djelu učinit će i njih i njihove potomke nesretnima. Tako sam govorio. Koristim ovu osobitu prigodu da javno zahvalim svoj braći svećenicima, redovnicima, svim redovnicama i drugim plemenitim osobama koji su tijekom prošlih godina vašeg progonstva vama, odnosno mnogim drugima u drugim zemljama Europe i izvan Europe, pomagali da učinkovito iscijelite sve ratne rane na svojoj duši i na svome srcu. Drevna narodna mudrost nas poučava. Svaki put kad ti oprostiš drugome, ti slabiš njega, a jačaš sebe. Mi trebamo uvijek opraštati, raskajanome radi njega, a onome koji se ne kaje radi nas. Jedan miroljubivi čovjek koristi više nego jedan učen čovjek. Samo onaj koji je istinski u miru s Bogom i sa samim sobom može drugima nuditi istinski mir. A Božja mudrost i Božja istina nas, kako znamo, dosljedno i jasno poučava: oprostite svojim neprijateljima i dužnicima, jer je Bog prvi nama oprostio. Otpusti nama, Oče nebeski, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I još, blaženi mirotvorci, jer će se zvati sinovima Božji. Draga braćo i sestre, uz pomoć Božju i zagovor Presvete Djevice i Bogorodice Marije, pomoćnice kršćana, i vi ćete i u buduće moći opraštati i biti istinski mirotvorci u ovom našem nemirnom vremenu i životnom okruženju. Na tu nakanu želim za sve vas potrebite i koji me slušate moliti i osobito kod ovoga misnog slavlja. Amen. Pomolimo se. Spasitelj naš Isus Krist ne uskraćuje učenicima svojim pomoć u njihovim tjeskobama i životnim pogibeljima. On uslišava njihove vapaje i pruža im pomoć i utjehu. S njim zajedno uputimo i mi sada svoje molitve nebeskome Otcu za sebe i drugu braću i sestre u nevoljama, osobito u sadašnjim ratnim stradanjima. Bože, Oče svih ljudi. Podari svim kršćanima smirenost i odvažnost da u nevoljama života ne zdvajaju, nego se uvijek iznova s pouzdanjem povjeravaju Tvojoj očinskoj skrbi, molimo Te. Ispuni svoju crkvu na čelu s njezinim pastirima,
odvažnošću i pouzdanjem, da u svijetu pruža svjedočanstvo o tvojoj očinskoj ljubavi prema svima, osobito patnicima i životno ugroženima, molimo te. Prosvijetli pamet i potakni srca svih odgovornih državnika kako bi mogli prepoznati i otkloniti opasnosti za svoje sugrađane i uvažiti vapaje svih obespravljenih i životno ugroženih ljudi, molimo te. Potakni nas i druge ljude na bratsku solidarnost i pomoć, osobito prema svim obespravljenima, prognanicima i nevoljnicima u našoj životnoj sredini, molimo te. Udijeli svim našim pomoćnicima i dobročiniteljima, osobito onima iz dramatičnih ratnih i poratnih vremena, obilje utjehe na zemlji i vječnu nagradu na nebu, molimo te. Pomozi nama, kao i svim spašenima od ratnih pogibelji i nevolja prije 30 godina, da nikad ne zaboravimo tvoju očinsku ljubav i pomoć koju si nam iskazao, osobito preko naše braće i sestara u ovoj župi i mjestu, molimo te. Primi duše svih u Domovinskom ratu poginulih i nestalih naših rođaka, dobročinitelja, župljana, svećenika i redovnika, molimo te. Ti si, Bože, svojim svetim duhom uvijek među nama, da naš strah pretvoriš u pouzdanje, našu ljudsku nemoć u jakost. Udijeli nam da od njega budemo uvijek prožeti, te budemo uvijek tebi zahvalni za očinsku tvoju ljubav i pomoć. To te molimo po Kristu Gospodinu našemu. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu Svemogućemu. Bože, tvoj sin je položio svoj život da skupi tvoju raspršenu djecu. Primi dobrostivo ovu pomirbenu i zahvalnu žrtvu, kojom ti, oslobođeni od nevolje i smrtne pogibelji, zahvaljujemo. Neka ona među nama unaprijedi zajedništvo i poveća bratsku ljubav i solidarnost.
Darovi Tvoje očinske skrbi koje smo bez zasluge primili i iskusili, neka nas potaknu da trajno slavimo Tvoje sveto ime, po Kristu Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući i vječni Bože. Tebi nije naša hvala potrebna, ali je Tvoj dar što smo Ti zahvalni. Po našim hvalospjevima Ti ne bivaš veći, nego mi stječemo milost spasenja po Kristu našem Gospodinu. Njega nebo i zemlja, anđeli i arkanđeli veličaju zanosnom pjesmom. Uistinu, svet si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi,
ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš uze kališ, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kališ moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kališ spasenja. I zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta usavršio u ljubavi zajedno s papom našim Lavom, biskupom mjesnim Ivom, ovdje prisutnim biskupom Franjom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se slugu i službenica svoji, pokojni naših dobročinitelja u ovoj župi i na drugim mjestima, svi naši dragi pokojni roditelja i svi prognani pokojnih katolika Banjalučke biskupije, koje se Ti pozvao već k sebi. Daj da svi oni koji su krštenjem urasli u smrt Tvoga Sina postanu dionicima i njegova uskrsnuća. Spomeni se i ostale naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih k svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, sa svetim Ivanom Pavlom II, blaženim Ivanom Mercom i sa svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo Božja djeca i to uistinu i jesmo. Zato puni pouzdanja molimo.
Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego na vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo kako je i volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas s vama. Pružite mir jedni drugima. Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja.
Kristova posveti me. Djelo Hristovo spasi me. Pomolimo se. Bože, Ti si nama za duhovnu hranu i okrjepu dao tajstvo svoga Sina, što smo ga prinijeli kao žrtvu hvale i naše zahvalnosti za spas iz ratnih nevolja. Ovom svetom pričešću Ti obnavljaš u nama naše klonule sile. Molimo Te da nas ova sveta pričest ispuni novom snagom, nadom i radošću, te još odanije služimo Tvome veličanstvu i postignemo nova Tvoja dobročinstva. Po Kristu Gospodinu naše. Završavamo ovaj najsvetiji čin kojega danas ovdje na našem zborovanju smo obavili, čin Božji za naše spasenje, pjesmom Tebe, Boga, hvalimo kako i dolikuje u ovom času od svih nas, ispunjeni radošću i zahvalnošću dragome Bogu. Mi završavamo sada samo misu, ali ne završavamo naše zborovanje.
odmah nakon svete mise i otpjevane jedne druge pjesme naših dragih pjevača, odrasli i mlađi, za kojima treba iskreno zahvaliti za njihovo ovako krasno sudjelovanje. Nastavit ćemo sa još jednim kraćim programom gdje će se obratiti nekoliko oni koji trebaju se obratiti, a onda ćemo izmoliti također određene molitve jer smo pripremili spomen ploču koja će biti ovdje sada postavljena, ovdje na križ. Ako ne pada kiša, možda bismo izaći župniče ili ovdje sve u crkvi da obavimo, to će još odlučiti župnik. Dakle, evo, mi ćemo sada završiti samo blagoslovom, ali ne idite u miru, to ćemo kasnije reći idite u miru, nego reći blagoslivajmo Gospodina. Gospodin s vama. Budi ime Gospodnje blagoslovljeno. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Blagoslivljajmo Gospodina.